Ljudi, dobar dan i dobrodošli u apsolutno prekrasni Horizon Zero Dawn. Naravno, velika nova ekskluziva za PlayStation 4. Mi ćemo je danas malo zaigrati i prokomentirati ovdje na PlayStationu 4 Pro sa mrvicom boljom grafikom, sa mrvicom fluidnijim, stabilnijim frameratom također. Ne igramo u 4K rezoluciji do duše jer nemamo 4K televizor još. Ali, u svom slučaju, ovo je jedna od najljepših igara za PlayStation 4 Pro. Jedna koja pokazuje da se isplati imati 4K televizor uz PlayStation 4 Pro. Barem tako kažu, ja još nisam probao. Horizon Zero Dawn već nam je neko vrijeme u rukama zapravo, ali tek danas imamo dopuštenje pokazati vam jedan video komentar. Zapravo, od danas krećemo sa redovitim serijalom video komentara, pa nastavite pratiti HCLHR i naš YouTube kanal za više takvih videa. U ovom videu počinjemo nekih sat vremena nakon početka igre, malo sam vam preskočio da vam ne bi previše spoilao i dok prolazimo kroz neke misije, lagano ću pričati o igri općenito. Riječ je inače o open world akcijskom RPG-u sa ovom gospodičnom koja se zove Aloy u glavnoj ulozi. Ona je, vidite, odbačenica iz jednog plemena, odnosno vjerojatno postoji više plemena. Ovo je nekakav postapokaliptični svijet i ja ovo igram po prvi put, nisam igru još iskusio u potpunosti, za razliku od našeg Zorana koji je objavio već i recenziju. Inače, odite na HCL provjeriti recenziju, dali smo vrlo lijepu ocjenu ovoj igri. Ovo je jedno od igara o kojoj će se pričati krajem godine u našem Zlatnom Dabru. Sigurno, vjerujem da će pokupiti neku nagradicu. A ako za ništa drugo, možda baš i za najljepšu grafiku, jer je apsolutno prekrasna. Ima golemi otvoreni svijet, možete ga slobodno istraživati, ima sve nekakve, ajmo reći, arhetipove gameplaya za open world igre, pa tako imate mapu kad stisnete touchpad ovdje na PlayStationu 4, imate waypointove koje možete postaviti, imate lokacije nekakvih čudovišta koje trebate možda ubiti da biste dobili neke njihove slatke materijale. Jedan se zove Scrapper, vidite, ovaj se zove Strider, na primjer, i tako dalje. Ovdje su campfire-ovi na kojima možete raditi quick save, i tako dalje. Ovo je samo dio mape koji mi je trenutno otključan, a ovo je, pretpostavljam, kompletna mapa. Mapa bi trebala biti apsolutno golema i pružati vam puno zanimljivih stvari za istražiti. I vidite, ovo je, na primjer, lisica, i sad ćemo lisicu ubiti. Wildlife kill sam dobio, svaka čast. Uglavnom, kao što vidite, naša Aloy ima luk i kada ubije nešto, može onda uzeti nešto od tog mrtvog tijela. U ovom slučaju, lisica mi je dala malo debeljuškastog mesa. Fatty meat, ili ti ga masno meso. Ne baš zdravo meso, ali čujte, to je tako. Treba, kao jedna ratnica, kao Aloy, treba pojesti malo i masnoće tu i tamo da ostane živa. Aloy je vrlo spretna ratnica, iako je odbačenica iz tog plemena o kojem sam počeo pričati, zajedno sa svojim mentorom i skrbnikom Rostom, još jednim važnim likom, barem ovdje u početku igre. Ona se trudi postati dio tog plemena ili barem dobiti odgovore na pitanje ko je ona i što zapravo radi u ovome svijetu, jer od malih nogu nije baš jasno ko je ona, ko su joj roditelji, i taj Rostio ne želi ništa reći. Nisam siguran ni da on zna zapravo. Ali ako prođe takozvani proving, a to je jedna inicijacijsko natjecanje nekako, da možda uđete u to pleme ili da dobijete odgovor na pitanja koja želite, tako nešto, ako prođe taj proving, onda će dobiti odgovor na to najvažnije joj pitanje. Ko su joj roditelji? Što se događa zapravo? Zašto je tamo? No, lisice i purani, kojeg smo vidjeli jednog ovdje tu blizu isto, nisu jedine životinje, odnosno divlje stvari na koje ćete naletiti u svijetu Horizon Zero Dawna. Glavna stvar su zapravo ono što mi ovdje u HCL-u zovemo robotski dinosauri. Ovi likovi ovdje, od kojih me ovaj sad uočio, i trebam početi bježati od njega sad malo, jer nije baš zgodno da me on uoči, ali okej. Okay. I tamo mu još jedan prijatelj. Uglavnom, robotski dinosauri smo ih mi nazvali, možda bi bilo prikladnije reći robotske životinje, jer tako izgledaju. Oni su pomalo zavladali svijetom, ovo je jedan postapokaliptični svijet smješten 1000 godina u budućnosti. Idem se malo sagnuti ovdje. Ok, možete se naravno skrivati u visokoj travi. Vegetacija je apsolutno prekrasna, ovo je jedna od igara koja pomiče granice tehnički po pitanju vizuala, i Guerrilla Games, kreatori ove igre, su poznati po tome da pomiču granice onoga što je moguće izvući od konzola, iz PlayStationa. I ova igra definitivno pomiče te granice u kontekstu PlayStation 4. Idemo ovog tipa pogoditi u glavu, samo malo, ako ih pogodite ovo svjetlo koje im svijetli ovdje, onda ih baš ubijete. I tip je baš sad pomaknuo glavu, ne mogu vjerovati, te baš kad sam ja odlučio odapet strijelu, ali nije čuo da sam odapeo strijelu. Pa idemo ovoga pogoditi isto, nije, koga nisam u glavu, sad jesam.
i ovoga u glavu i pao mu je dio armora jer kao što vidite imaju armor, evo ti stari gotosi. Machine kill rješeno. I naravno sad možete i njih ov scrap pokupiti, ovi se zovu Watcheri. A, level up, level 4 reached, to je super, dobro. Kao što sam rekao, ovo je akcijski RPG, ipak, iako nije onako vrlo čvrst po svojim RPG mehanikama, ipak ima dobar dio tih RPG mehanika, imate crafting sustav, pa morate skupljati ovakve stvari kao bilje i razno razne druge sastojke, no crafting nije naporan kao u mnogim drugim survival ili RPG igrama, gdje morate kombinirati kroz razno razne, možda i loše dizajnirane menije, neke stvari da biste zapravo craftali. Ovdje crafting radite on the fly, u većini slučajeva, barem na primjer, sad si želim craftati par strijela koje sam ispucao, samo stisnem X dok imam izabran ovdje Karja Hunter Bow. Također, malo prije sam dobio ovo oružje koje se zove Tripcaster i koristi Shockwire kao municiju, što znači da mogu uzeti ovako jednu točku ovdje i onda jednu točku ovdje i napraviti zamku za nekakve mehaničke životinje. I sad kad oni prođu preko te zamke, ako ih uspijem natjerati na to, bit će ošamućeni neko vrijeme, pa ih mogu dovršiti melee napadima ovako. Jer naša Aloy, osim što zna pucati dobro iz luka i strijele, zna koristiti te melee napade. Ajmo vidjeti što bi se dogodilo da ona pređe preko te žice. Očito ništa, ona je imuna. Ona je imuna na struju, okej, sad i to znamo. Dobro, ne bi imalo baš previše smisla da na svoje vlastito oružje se jeli spotaknete, pa ajde. Kuži mi tu odluku u gameplay dizajnu. Okej, što zapravo radim ovdje i koji mi je cilj sada? Pa vidite, pričao sam o tom provingu i sad dva su dana prije tog provinga. Dogodit će za dva dana i Aloy će morati tamo se dokazati kao spretna ratnica i pobijediti na tom provingu da bi mogla nešto napraviti, samo malo, koji je ovaj tip. Inače, Aloy nije baš prijatelj sa drugim ljudima i, kao što sam rekao, odbačenica je i kad je neko drugi vidi, oni ne smiju pričati s njom jer je to protuzakonito, jer oni su iz plemena, oni su kao bolji ljudi od nje, ne znam. Ajmo pričati s ovom da vidim ako mogu pričati uopće, ja ne mogu pričati s njom. Dobro, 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 ni ne želi ona pričati s njom jer je to protuzakonito čak. Southern Embrace Gate, jel trebam ići ovdje možda? Uopće nisam siguran. Ono što moram skupljati, sad mi gore piše, je Ridgewood, dakle nekako posebno drvo da bi napravio fire arrows ili ti ga plamteće vatrene strijele. Da, nisam još skupio puno toga, ali da vidimo malo minimapu i da vidimo gdje bi možda trebao otići sad. Bio sam malo prije kod ovog merchanta, dakle tip koji je trgovac i koji isto ne bi trebao pričati s vama jer je iz tog plemena, ali tip je trgovac i za prave pare će napraviti što god treba. Malo sam ja previše istraživao ovaj svijet, vidite, mislim da sam od uda negdje počeo, a ne, to je Mother's Heart, ne smijem ja tamo. Ja sam odbačenik. Mogu ići pričati s Gratom, to je jedan side quest koji sam dobio malo prije, mogu otići do te gospođe, pričati s njom. Da vidimo što čega ovdje ima, ovdje je Mother's Watch, okej. Okay. Ajmo malo vidjeti kako funkcionira meni, ne ovako, nego možda ovako, pa na quests. Tako je. The Point of the Spear je moj main quest. For years Aloy has trained to win the proving, o kojem sam malo prije prišao. Kaže, now with the ritual just 2 days away, she must pass a final test of her skills and learn a final lesson. Talk to Karst, talk to Rost, find Rost, to sam sve napravio. Sad samo moram craftat fire arrows. Okej, okay, ajmo onda to napraviti. Znači moram ići okolo i to je stvarno naš sljedeći zadatak. Mislio sam da je to nekakav sporedni zadatak, nije jako važan. Wow, šta je ovo? Što si ti sad rekla? Pala sam ovom tipu na facu, ili toj ženi, nisam siguran je li muško ili žensko. Ali čekaj malo, je li ovo Ridgewood ili je nešto drugo? Ne znam prepoznati još. Ovo je Wax Root, okej. Okay. Ali ono je Ridgewood, imam osjećaj, da. To ćemo pokupiti, evo ga, 5 od 10, dakle, samo još jedan takav dobar da nađem i pokupio sam sve što mi treba. Ovo je jedan campfire, pa ajmo tu quick save-at kad smo već ovdje. Čisto da se mogu tu i kroz fast travel funkciju vratiti. Dakle, ova igra ima sve ono što biste očekivali od open world igara, od fast travela do quick save lokacija, do skupljanja materijala razno raznih i svega ostalog. I kažem vam, izgleda apsolutno prekrasno i žao mi je što zapravo sam, nisam morao, ali htio sam preskočiti taj početni dio da vidite kako taj početni dio tek izgleda prekrasno. Osim toga, cutscene, ajme meni, nemojte da počnem pričati o cutscenama, izgledaju prekrasno. Sve je jednostavno tehnički savršeno. Ti ljudi iz Guerrilla Gamesa stvarno imaju odličan osjećaj za dizajn. Znači sad moram sa L1 otvoriti weapon wheel i craftati, što? Select using R and press and hold
Aha, fire arrows trebam izabrat i trebam držati... I've got what I need. Aha. Time to meet Rost at the North Gate. A, kužim sad, okej, okay, sad sam napravio što trebam, dakle, i mogu kreftati fire arrows sad. I vidio, zapaljena strijela cijelo vrijeme gori i sad to mogu ispucati. Ajde, nećemo ih trošiti, idemo probati preći preko ovoga da vidimo animaciju, za to vjerujem da će početi onako specifično hodat kada stane na to. Ajde, ajde, stani na to. A daj, Meloj, nemoj mi to raditi, popni se gore sad, ajde. A, dobre, inače igra tehnički je zaključana na 30 fps-a, što nije baš super pohvalno, volimo da se igre vrte u 60 fps-a, ali kad je igra ovako dobro optimizirana za 30 fps-a, onda to postaje manje važno, i dalje malo važno, ali dosta manje. Vidjeli smo sličnu stvar i sa The Orderom. 1886, još jednom PlayStation 4 ekskluzivom, također prekrasne grafike, ali zaključane izvođenjem na 30 fps-a. I igra se savršeno igrala na 30 fps-a jer je bila savršeno zaključena na 30 fps-a i vrtila se prekrasno. I čim je taj framerate dosljedan, čak i ako je 30 fps-a, može to biti jako dobro i vrlo, vrlo igrivo i nikakva mana igri. Tako da nećete vidjeti nas da u recenziji ili sad kroz ove video komentare kritiziramo to što nije u 60 fps-a, dokle god FPS možda ne počne padati ispod 30, e to je problem, ali gledao sam malo od Digital Foundry-a report o ovoj igri, o njenoj tehničkoj izvedbi i čini se da je apsolutno savršeno stabilna na 30 fps-a, uz manje iznimke kad padne na 29 ili 28 fps-a, što je nešto što u većini slučajeva nećete ni primijetiti. Ok, sad imam jedan problem pred sobom, tu je hrpa tih razno raznih stridera, watchera i ostalih robotskih čudovišta koja treba izbjegavati. U ovoj igri vrlo je bitan i njen stealth element i vidite gore ovo oko nacrtano u sredini ekrana prema gore. Kako se krećem, oko njega se pojavljaju ove crtice koje zapravo daju do znanja koliko sam glasan. Kada sprintam, onda sam 3 crtice glasan, kada ovako trčim lagano, onda sam 2 crtice glasan, a kada uđem u žbunje ovako sagnut, onda sam praktički nečujan i vidite da je samo crtica tu i same oni ne vide uopće. I sad ja mogu iz prikrajka njih pogodit, možda baš svojim fire arrowsima, daj da vidim. Ne vidim tipa baš najbolje, ali ajmo probat. Ok, sad on dobiva fire damage i polako mu energija cijelo vrijeme ide dolje. On još ne zna gdje sam, tako da je zbunjen. I probat ćemo ga u glavu pogoditi, ovo ga je pogodilo u glavu, jel ga pogodilo? Nije, ali ovo će ga. Daj, umri više čovječe, nemam ja toliko tih fire strijela. Ok, ajmo promijeniti na normalne strijele, da ne trošim fire arrows. E, di ćeš stari, nema bježanja. Ovaj tip me skužio. Dobar dan, ravno u glavicu. A šta ti hoćeš, evo ti jedan melee napad. Ajme, ove animacije su prekrasne, kako vas napadaju. I sad je inače ošamutio me malo smrad. To je njihova jak napad njihov od tih watchera, da vas sa tim svojim svjetlom prednjim nekako napadnu, tako da vas oslijepe i uspore i ošamute. I pretražit ćemo ga malo, uzeti njegovo slatke crafting materijale. Hvala ti lijepo stari, puno si mi pomogao. Sad idemo dalje, idemo vidjeti što ovaj strider ovdje ima. Ne, ovaj watcher također bio, ali gdje je onaj strider? A on je mi pobjegao, eno ga tamo, vidim u slabu energiju. Dakle, svako čudovište koje napadnete također ima i svoju energiju, energy bar. Ajde, umri više, daj. Ajde, kad si gotov. Napada, ali dobro je. Nije dobro, mislio sam da je gotov, ali samo je zapravo spotaknuo se i pao. Dakle, ovo je strider takozvani. Mislim da imamo oko 25 ili malo više, ili točno 25, mislim da je točno 25, različitih vrsta ovakvih mašina. Zovu se u igri machines, samo sa velikim M, inače, tako da im da dodatnu važnost to veliko M. E, vidite ovo, kako se vegetacija promijenila, ovdje je trava već zelenkastija i tako. I ovdje ima i snijega, ovdje ima i baš jako zelenih poljana, ima i onako dosta inspirativno dizajnirane arhitekture, ima i lens flare efekta, očito svačega po pitanju grafike ima u ovoj igri, stvarno mi se sviđa kako su to odradili po pitanju grafike, da. Pokupi ovo, čovječe, šta mašeš bez veze? Jesam ja na pravom mjestu ili sam malo zalutao? Aha, trebao sam doći ovdje. I što sad? Gdje dalje? Aha, ovdje. Okej. I onda ovdje. Aha, tu si stari, nisam te skužio. Sorry, ja lutam oko tebe. Ovo je moj mentor, Rost, da vas upoznam. You're here. On voli reći da sam ja tu. On voli reći očite stvari. Primijetio sam već u ovoj maloj interakciji što sam imao s njim. Ajmo pokrenu kad scenu da vidite i kako to izgleda. You have the firearms. I do. Those explosions and shouts beyond the embrace. Is that the trouble you were talking about? You will know soon enough. Until then, we wait for dark. Wait for dark?
Ok, sad moram pričati s njim, dakle imate i sustav dijaloga, baš kao u mnogim drugim RPG-ima i vjerujem da odluke koje donesete ovdje pričajući sa Rostom i ostalim likovima zapravo imaju nekakvu vrstu utjecaja kasnije u igri. Mogu otići ovdje i samo jednostavno završiti taj razgovor ili mogu nastaviti razgovor i pitati "Is something else bothering you? What is this lesson? I have a tripcaster." Pa to ću reći, zvuči kao da ima neku bolest, kao kaže ovako, "I have a tripcaster, moram ti reći, bila sam s nekim dečkom u šumi tamo i dobila sam tripcaster, šta ćeš?" Ali uglavnom, idemo mu to reći jer mi je upravo on malo prije nego sam počeo snimati ovaj video rekao, "E, odi nabavi tripcaster, to oružje će ti trebati kasnije." Pa idem se pohvaliti. I hate to think what that outlaw trader charged for a weapon of that make. It wasn't cheap, but the caster is worth it. Perhaps. You'll know it's worth soon enough. Zašto si tako misteriozan? Stari, samo mi reci, čemu je stvar? Što moram napraviti s tim tripcasterom? What is this lesson? Reci. I don't understand. Those explosions are outside the embrace. What can we do from in here? The lesson will be taught in due time, Aloy. Till then, we wait. Okej, skužio sam, ne želiš ništa reći. Guess I'll get some rest onda. Still a while to go before dark. I guess I'll get some rest. Good idea. There'll be no time for sleep tonight. Večeras nema spavanja, čuli ste ga. Sad ćemo, pretpostavljam, preskočiti odmah na noć ili će mi dati malo igra vremena da istražuje moj otvoreni svijet. Aha, rest at the campfire ima smisla. Dakle, mogu doći do campfire-a i ubrzati vrijeme i na taj način će odmah doći noć. Mogu ići na quick save ili manual save, idemo na quick save jednostavno. I sad će, vjerujem, proći, da, vrijeme. Evo ga, noć, pa da vidimo kako noć izgleda. Niko ne dolazi, stari, si ti sve dogovorio, ej. Ništa se ne događa. Probaj opet zafučkat možda. Aha, evo neko fučka s druge strane, pustit će nas. Iako smo odbačenici, niko nas ne poštuje itd. Rost je uspio nešto dogovoriti. Ne znam što, ne znam gdje me vodi, ali znam da će mi trebati nekako oružje. Opening a gate for an outcast? Some who are shunned reaped honor before disgrace. So much for tribal law. I spoke to no one, and now we must both keep silent, for we are outside of the embrace. These are the true wilds, Aloy, with threats unlike any you have ever faced. That carcass. What sort of beast was that? The tribe calls it a sawtooth, and it's something new. Something angry. Since they first started appearing 10 years ago, they have killed many braves. Yeah. Okej, dakle ovo ovdje uništeno je nekako novo mehaničko čudovište, što znači da neko zapravo radi te nove mehaničke kreature. I kad smo već na toj temi, kako se oni uopće razmnožavaju, jer kroz ovu igru ubit ću ih tonu vjerojatno i kako nastanu novi? Jel imaju one muške i ženske dijelove dolje? Što se događa? Razumijete? Ok, Sawtooth mi je dao Blaze, Chill Water i Metal Shards. Metal Shards mislim da je osnovni crafting materijal koji možete koristiti kao valutu kasnije za trading u igri. U svom slučaju, sada smo prošli kroz ta vrata, izašli smo iz Embrace-a takozvanog, a taj Embrace je valjda ono početni dio u igri bez previše nekakvog nasilja i nasilnih mašinerija. Uglavnom, ovo tu je ipak nešto malo oštrije područje, čini se. Evo još jedan Sawtooth kojeg su ubili ljudi iz plemena, čini se. I zaboravili su mu uzeti stvari, ono, i sad im ja kradim to. Baš će pleme to cijeniti od mene. I onako mene cijene, ja sam outcast. I onda će me evo sada baš pohvaliti kako sam im ukrao stvari. Ovo je Watcher, klasičnije, ništa, imamo to pokupiti. Uglavnom, ajde, nećemo sada kupiti previše stvari, idemo otkriti ostatak priče. Ovdje neko baš umro, okej, dobro. To nije lijepo i pola toga je zapaljeno. I tu je Watcher, okej, idemo se od Watchera sakriti ovdje. Vidite, ima i sliding mehanika, kada sprintate i stisnete brzo crouch, onda se ona slajda u cover, na primjer. Mislim da me ovaj detektirao. Sad, kad stisnem R3, Aloy, vidite joj na uhu ovome desnome, kako ima neki trokutić, vidite to? To je našla kao mala djevojčica u jednoj špilji. Ostaci prethodne civilizacije prije ove velike katastrofe koja vas je dovela 1000 godina u budućnosti se sada nalazite gdje mehanička čudovišta hodaju svijetom. I to, ta stvar joj omogućuje ovo. Možete analizirati mehaničke kreature na ovaj način, možete vidjeti od čega su sastojene, kako se zove, koji su leveli, slično, i možete označiti njihov track. Znači ja sad sa R1, kako ono, označim track, ne radim to,
tag target, untag target, nema veze, uglavnom nebitno je, ali možete vidjeti njihovu putanju po kojoj se kreću i na taj način stealthy onako izbjegavati, izbjegavati ih općenito. Ovaj će me skužit i sad sam ja našao taj njegov track, vidio sam u track, vidite mu track, on kreće se ovuda i znam točno da će se uvijek po toj putanji kretati. Čudno mi je malo da su predvidljivi na taj način da se kreću uvijek po istoj putanji, ali to je samo u modu kada patroliraju, kada ih zapravo provocirate, onda vas napadaju. Vidjeli ste to već i prije, ranije u video. Sad, uglavnom bi trebao proći tamo. Tamo nema ničega opasnog, čini se, samo neke mrtve kreature, jedan puran, još jedan watcher mrtav, malo metal sharda pokupiti od njega. I ovo je Grazer, okej, s njima sam se već zapravo susreo. Evo ga, ej, Rost, jel ti vidiš išta, čovječe, pa iza tebe je tip ovaj, pogodio sam ga u glavu i spasio sam ti život. Sutra na večer i hoću vepra kuhanog da mi napraviš i hoću ono fino cimeta sa strane da mi staviš isto, znaš da cimet volim. Ne znam što sam sad rekao, čovječe, šta je ovo. Uglavnom, trebam kupljati ove stvari jer ću onda moći kreftati bolje ove strijele. A, evo i nove cutscene, igra mi malo oduzela kontrolu, ali neka igro. Kad su cutscene ovako lijepe, ne smeta mi. An entire lodge wrecked by sawtooths? How many were there? I didn't bring you here to answer questions, Aloy. I brought you here to deal with that. Sa čime, čovječe? Što je ovo? Što to? Komeša se kroz stabla. Aha! To je robotski dinosaur. Malo jači. Je to Sawtooth? Da, djeluje kao Sawtooth. Ima te žute dijelove na leđima. Trebam ubiti jednog, a? Okej. Može. Mislim da je Aloy spremna. How do you defeat it? That will be for you to decide. This hunt is yours to make, Aloy. Yours alone. No matter what happens, I will not intervene. You understand? You are on your own. Ok, stari, ako ti misliš da sam spreman, onda sam spreman. Idem pokupiti prvo ovo. Use the tripcaster to place a shockwire across the path of the sawtooth in order to stun it. Aim at the ground and fire at two locations to place the shock. Nešto. Ovdje je supply crate, vjerojatno sa svime potrebnim da napravim zapravo dodatne žice za taj moj tripcaster. Upravo sam napravio jednu. I sad, tu je, koliko sam skužio taj tip. Idemo malo upaliti R3 da ga skužimo bolje. Dobro, tu je. I sada ćemo napraviti ovdje jednu. I ovdje jednu. I sad on kad prođe će se šokirati. Biće to šokantno iskustvo za njega. Ali on je okrenuo leđa i naravno ide u drugom smjeru. Možda sam trebao tagati njegov track da vidim. Highlight track. Tag target, ok. Sad sam ga tagao. To je u redu. Možda da ga isprovociram zapravo. Stari, ajde ti dođi. Što je ovo? Je ovo kamen? Sam bacio kamen upravo, čini se da jesam. Ne, što sam ovo bacio? Mislim da je ovo kamen obični, ali možda ga mogu isprovocirati da dođe ovdje. Šta kažeš, stari? Ćeš doći tu? Nećeš, tamo si skroz iza. Okej, moramo dakle malo ubrzati to. Taj naš pohod na gospodina Sawtootha. On će me sad iskužiti gore, vjerojatno. Samo da se okrene i odmah će me skužiti, samo da se ja maknem u grmičak. Tu ću se sakrit malo. Nije da sam baš nevidljiv ovdje, ali nevidljiv jesam pomalo. Manje vidljiv zapravo, okej. Okay. Treba bi zapravo tagat taj njegov track i sad vidim njegov track, okej. Okay. Znači on ide ovuda i sljedeće će proći ovuda. Tako da, mogao bih jednostavno ispaliti taj svoj tripcaster ovdje i onda ovdje. I to je to, napravio sam u stupicu. Sad samo čekati da tu zapravo dođe. Ajde stari, brže malo to. Ne mogu te čekat zauvijek. Hoće li ga to ubiti ili samo omamiti ili što? Evo ga! To je to. I sad sam ga disablao. I sada moram ga doći ubijat. Da, melee napadima valjda, ali brzo će se on probudit. Ajmo, uništi mu taj armor. Ajde. Sad će se probudit, to je loše. Još jednom sam onda ga udarim, još jednom. Ajde, bježi sad. Bježi, jesi me skužio. It saw me, to nije dobro. Tripcaster ovdje. Opet sam ga ošamutio, to je to. I, I should scan it, see what that reveals. Je tip mrtav sad ili ja samo bez veze udaram? Nije mrtav, nije ni na pola energije još, čovječe. Okej, ovo je dobro. Čekaj malo stari, ne, oprosti, nisam to ja bio, krivo si vidio. Ovdje ću se malo sakrit, hoću se vraga sakrit. Joj, ovo je malo opak. S ovakvim se još nisam borio. Okej, znači sad opet tripcaster ovdje. I di si stari, ne vidim te. Dođi ovdje, to je to. Jesam ga uspio šamutit, no ammo.
Ok, sad ga baš moram razbiti, ali nema šanse jer pre slabo napad ovaj Aloy. Prejak je on, ima previše health-a, još samo malo energije, daj da se ja healam u međuvremenu. Čekaj malo, jel se mogu healat? Mogu, okej. Ovo bi me ubilo da se nisam healao sad. I ovdje je jedan tripcaster, dođi ovdje stari, ajde. Ajde napadaj, dođi. Ha, jesi blesav, opet je pao na moju zamku i to onu prvu koju sam napravio, ovo je čak dobro ispalo za mene. Ajde sad je gotovo, još samo jedan udarac je, to je to. 609 experience points, a machine kill. Loot the sawtooth carcass, to sam htio reći. Metal shard, sawtooth heart, vidite, sawtooth heart je chip zapravo svojevrsni, jer on je čudovište, mehaničko. Uspjeli smo to riješiti, jako sam ponosan na sebe i na vas koji ste ovo gledali također. Udarite mi jedan lajkić, molim vas, evo, zbog ovog velikog postignuća. Aloy. Survival requires perfection. It was a test to hone my skills against a dangerous new machine. No. Follow. Molim? Pa meni je baš djelovalo kao da testiraš moje skillse protiv opake nove kreature. O čemu se radi, mislim? Ajme, prešlo je sa noći u dan i izgleda prekrasno. They must be protected. If you hadn't destroyed the Sawtooth, how many braves might it have killed or injured tomorrow? The lesson lives within the question, Aloy. For years, you've trained to win the proving, but only for yourself. As a brave, it will be your duty to fight for your tribe. My tribe? You said I wouldn't need them. But I never said the tribe wouldn't need you. The strength to stand alone, Aloy, is the strength to make a stand. To serve a purpose greater than yourself. That is the lesson you must learn, and remember it, after the proving, and after I'm gone. A di ćeš ti? Di ideš? Kamo ćeš? A misliš kad umriješ? Aha, kuži, okej. Okay. We're finished here. Follow. Okej. Tip inače voli reći samo follow, ne follow me ili nešto da malo ono podeblja tu izjavu, ne samo reći follow. I onda očekuje da mi idemo za njim i tako dalje. Kad kaže mi, mislim na Aloy, jel? This will be your last day in the Embrace as an outcast. Use the time to set your mind on the challenges before you. When it is time for you to go to Mother's Heart, I'll be waiting for you along the way. Dobro, sad bi ja njemu trebao reći, I understand the lesson, is something else bothering you? Wait, I'm coming with you, see you at Mother's Heart. Malo ćemo skratiti ovaj dijalog, da. Nećemo sad previše s njim pričati. Jednako tip nije od previše riječi. U svom slučaju vidjeli ste to, jedan uvodni dio, completed piše main quest, The Point of the Spear. Vidjeli ste uglavnom The Point of the Spear, jedan od prvih većih main questova u Horizon Zero Dawn. Nadam se da vam je ovo vrijeme koje smo proveli zajedno bilo ugodno i da ćete nam se vratiti i sutra, preksutra ili kad god već ćemo objaviti sljedeći video komentar, jer ovo će biti mali serijal video komentara. Biće spoilera, imajte na umu, pa ako planirate zaigrati Horizon Zero Dawn, možda ne bi bilo najmudrije da gledate baš sve, ali evo, ovaj prvi video mislim da ste mogli pogledati i vi koji mislite kupiti ovo i vi koji ne mislite. Da, hvala na gledanju u svakom slučaju. Vidimo se u sljedećem, udarite mi taj lajkić da podržite ovaj naš mali serijal iz Horizon Zero Dawna, da podržite to što vam prvi predstavljamo puni gameplay i video komentar iz Horizon Zero Dawna čak i prije nego je igra izašla i naravno preplatite se na kanal, tako ćete nas pak najbolje podržati. Vidimo se u sljedećem videu, pozdrav!